Dobro jutro, tačno je 12 sati na prvoj jutarnjoj kafi. Nalazim se ovdje sa von Hoffenstrufom. Dobar dan, gospodine Hoffenstruf. Dobar dan, dobar dan. Rečite mi o čemu danas razmišljate. Danas razmišljamo o teoriji relativiteta, brzine, svjetlosti, tim stvarima. Da, da. Možete vam to na primjeru objasniti? Kako da ne. Već onaj ludi Einstein je donio neku formu I, C, M, kroz B, kao masa puta brzina minus, razumijete, usporavanje to, i onda kaže da je brzina svjetlosti najveća brzina svjetlosti u svemiru. Da? A što ja tvrdim da nije tako. Navodno se ne može postići veća brzina svjetlosti, razumijete? Da. E, ja ću vam to jedno najjednostavan primjer. Da vidimo taj primjer. Evo, kada imate ovdje dva mala ljubka medvedića. Da pogledamo, čekaj da ih snimim. Nešto mala medvedića. Da, to je smotajica iz Dervenske šume. Jeste, da, ja ih mislim pojesti upravo poslije toga. Da. Ali ovaj put se poslužio za primjer. I sad da. Imate, ovaj medvedić ima bateriju u ruci, vidite. Bateriju ima, da pogledamo. Da ima bateriju u ruci. I ovaj drugi isto ima bateriju. Ovaj ima plavo i crveno. Dobro? Da. Za razliku. Da, razliku. I sad šta imate? Imate ovog medvedića koji se nalaze ovdje na ovom rugu stola. Da. I ovog medvedića koji se nalaze ovdje sakrije se iza šalice, a sad će se pojaviti. Da. Pojavio se. Da. I sad šta imamo? Sad se ti medvedići imaju baterije, traže se po mraku. Svjetle jedan prema drugom. Da. Znate? I kako ti medvedići svjetle jedan prema drugome? Da. Brzina fotona u svakoj bateriji jeste jednaka brzini svjetlosti. Tako. To sve razumijem, da. E sad, jedna brzina svjetlosti od plave baterije, od plavog medvedića, i druga brzina svjetlosti od crne baterije, od crnog medvedića, da. To su vam dve brzine svjetlosti. Dvije brzine jeste. Svjetlosti. I sad kad se one ukrenu jedna prema drugoj... Kako idu, da pogledam? Brzo, jako brzo idu. Možete nam pokazati? Evo ovako, oni sad idu, prelaze jedan prema drugome. Da, jako brzo. I svjetla jedan u... I svjetle jedan prema drugome, svjetle da. Svjetle jedan u drugom, u očim svjetle. Da. I sad šta se dešava? Te brzine svjetlosti se sudare, ti fotoni. Ujeva. I? Dve brzine svjetlosti, jedna plus jedna vam daju dva, razumijete? Uvijek tako bilo. Da. I kako se zove, sad se te brzine svjetlosti sudaraju s duplom brzinom svjetlosti. Duplom brzinom svjetlosti. I to vam je dokaz da Einstein se zajedno. Dobro, šta vi mislite, doktore? Ja se slažem sa doktorom Hoffenstruf, teorija je dokazana. Dokazana? Prema tome, to je takozvana teorija. Samo je vremena da nauka priznati njegovu teoriju. Da. To je takozvana teorija Dervenskih medvedića. Teorija. Znate što ja sad manje znam nego što sam znao o ovoj teoriji? Eto to. Da znate da vam budem iskren. Da, manje znam nego što sam znao. Dovoljno je da vjerujete. Da, vjerujem. Vjera je važna stvar u ljudskom životu. Hvala lijepo, doktor Hoffenstruf.